sreću neću naći. Vjeruj, za nju ne treba mi brać. Otvoreni dlan, vedre misli svaki dan. Mlada Osječanka Mija akustičnom je svirkom zabavila sve na snimanju novog izdanja emisije Kafe, koja se svake srijede poslijepodne snima u kafe baru i music shopu Nova Ploča u Zagrebačkoj Bogovićevoj ulici. Jako mi se sviđa sam koncept emisije i baš volim pogledati inače doma, pa sam se uvijek veselila i svom nastupu i sad napokon imam dovoljno autorskih pjesama da organiziram svirku u Novoj Ploči, tako da mi je bilo baš super, lijepo sam pričala s Anom, svirala sam s bendom i odlično sam se provela. Ta svirka u Izlogu je stvarno zanimljivo iskustvo. Možeš vidjeti ono ljudske reakcije na svoju glazbu, prolaznike, malu djecu, prijatelje i odlično stvarno. A na Mijinu glazbu reakcije su odlične, što se najbolje vidi po dobrim pozicijama na domaćim glazbenim ljestvicama. Osjećam se nevjerojatno, još uvijek ne vjerujem da se sve to događa i svaki put kad čujem neki tako novi rezultat, ovo tjedno mjesto na ljestvici, uvijek se iznova razveselim. Evo, nadam se da će mi uvijek takve stvari biti zanimljive i uzbudljive, jer je to ono što motivira nas glazbenike, da se stalno trudimo oko novih pjesama i da stalno tražimo neku novu inspiraciju. Po novu inspiraciju Mija je nedavno otišla čak i do Amerike, gdje je pripremala materijal za svoj debitantski album. Da, nedavno sam baš bila u Americi, tamo sam također stvarala glazbu, nastupala, radila na novim demo snimkama i već imam dobar dio svog prvog albuma koji očekujem sljedeće godine, a u međuvremenu novi singl koji pripremam, s njim ću se vjerojatno prijaviti i na Zagrebački festival i evo, svemu se tome jako veselim. Lijep pozdrav svima, ja sam Mija i družit ću se s vama u nedjelju u 16 sati u kafeu. Bijelo, ali život nije su, sve je dobro, vaši zdravi dok si živ.